Puna dva tjedna trajalo je obilježavanje Jelisavtine u Triblju. Jelisavtina je tradicionalna manifestacija kojom se u Triblju obilježava dan mjesta i blagdan pohođenja blažene djevice Marije Elizabeti. Posebno svečano bilo je na svetoj misi uz prijem hodočasnika. U sklopu Jelisavtine u Triblju se održalo i natjecanje u pripremanju kotlića na Tribaljskom jezeru. Nastupilo je 14 ekipa iz Triblja, Drivenika, Bribira, Križišća, Jadranova i Novog Vinodolskog. Najboljom se pokazala ekipa Žderilci s Polja, druga je bila ekipa Bronac iz Drivenika, a treća ekipa Žabokrečine. Tajni sastojak je dobra volja i dobro društvo. To je jedini tajni sastojak. A vidim da ste dečki sami i dalje, bila negdje neka djevojka blizu vas, pa je to imelo utjecaj, ili? To je tajni sastojak jer nije bilo djevojke blizu. Prvi put sam bila u žiriju i stvarno sam se iznenadila koliko je tih kotlići uopće i bilo. I bilo je jako teško jer su svi bili jako fini, ali najbolji su pobjedili i njimi zajedno i čestitam. Legendarno Tribaljsko jezero ugostilo je u sklopu Jelisavtine i natjecanje u pecanju na jezeru. To je tradicionalno takmičenje koje se održava svake godine kod nas ovdje na našem ovom lijepom prekrasnom jezeru. I u biti to je jedan dio tradicije koji održavamo svake godine. Imamo 4 discipline u kojima se natječemo. To su juniori, kadeti, seniori i seniorke. Ukupno je 30 i nešto natjecatelja. Lijepo se lovi. I vrijeme je prihvatljivo, odlično je za ribolov. Idealni vremenski uvjeti bili su i na malonogometnom turniru u organizaciji malonogometnog kluba Tribalj. Uspjeli smo skupiti 12 ekip i nogomet je na razini kao što je bilo uvijek i svake prije nego što smo organizirali. Malo smo bili u pauzi neko vrijeme sad u zadnje, ali sad zadnje leto ovo sad koje je, smo se znači potrudili da stvarno se skupimo određeni ekipe koje su i s kvalitetom i sa organiziranošću i sa trudom, s našim trudom, sa njihovim trudom, znači da ovaj Jelisavtina da se tome neki značaj. Djeca su pak uživala na natjecanju Vesela olimpijada s natjecanjima u nogometu, graničaru, štafetnim igrama. Na svoje su u sklopu Jelisavtine došli i umirovljenici koji su se družili na turniru u Pikadu. Nastupilo je 12 ženskih i 8 muških ekipa. To su većinom naše podružnice, znači Grižane, Bribir, Tribalj, Selce, Crikvenica, Dramalj. Jako nam je drago da su nas ove godine pridružili mladi. Evo i osvojili su i medalju, tako da će ti to ostati u lipom sjećanju. Ovo je prvi put da smo se u biti odazvali na ovako nešto, da su nas zapravo naša draga udruga umirovljenika pozvala na ovako nešto i mi smo se vrlo rado odazvali. Bilo nam je prekrasno, super smo se zabavili, evo, i između ostalog odnijeli i jednu medalju. Čestitamo svima i evo zahvaljujemo našim dragim umirovljenicima što su nas uopće i pozvali na ovako jedan lijepi običaj i što smo u biti i time pokazali našu aktivnost u udruzi za očuvanje narodnih običaja u Triblju. Održani su i turniri u Marijašu, Boćanju te gađanju glinenih golubova. U golemo bogatstvo i vrijednost lokalnog folklora ove su se godine mogli svi uvjeriti na smotri folklora koja se održala u Tribaljskom domu kulture. Danas smo okupili kulturno-umjetničko društvo šire okolice, pa nam je tu kulturno-umjetničko društvo Eugen Kumičić iz Križišća, kulturno-umjetničko društvo dr. Antun Baras Grižan, kulturno-umjetničko društvo Bribir, Neven Selce i Vatroslav Lisinski iz Crikvenice. Jako nam je drago da nas je pozvala udruga za očuvanje narodnih običaja u Triblju. Evo, nadamo se da je ovo tek početak suradnje i da ćemo se i druge godine naći ovdje.
Prva je ovo smotra folklora u Triblju, no organizatori ističu kako je ovo tek početak nečega što će se sigurno nastaviti sljedećih godina. Nažalost, mi u Triblju nemamo svoje kulturno-umjetničko društvo, pa smo zato mi zvali svih svojih, ali ja se nadam da i među nami ima onih koji znaju i pivati, tancati, svirati, da ćemo jedan dan i mi osnovati kulturno-umjetničko društvo i mi počva gosti, dragi mi susedi. Ples, pjesma, svirka privukli su u Dom kulture, unatoč lošem vremenu, brojne posjetitelje. Ovo leto je Lesavtina, Vatriblju jako bogata, program je fenomenalan, potrudili su se, večeras je bilo spektakularno. Što se tiče smotre folklora, ovo je prvi put va je Lesavtini, mislim da bi trebalo svako leto tako, jer današnja mladež sve manje divani domaći, treba poticati narodne običaje, naš divan, naše čaj, jedino na taj način. Tako da jednostavno potičemo da imamo ča više ovakovih događanja. Svaka čast, evo prelipo je bilo večeras. Uživali smo od najmanjih do najstarijih. Drago nam je da smo večeras zapravo okupili se u ovom lijepom prostoru u Triblju da uveličamo blagdan kojeg slave Tribaljci i mi svi zajedno sa njima. Mi smo inače društvo koje okuplja tako tamburaše prvenstveno. I to je uglavnom mlađi uzrast, bih ja rekla, odnosno svirači do 30, 35, 40 godina maksimum. Uz to imamo redovnu školu tambura. Kulturno-umjetničko društvo Neven Selce postoji od 1911. godine. U Triblju se predstavio mješoviti pjevački zbor pod vodstvom profesorice Tatjane Veljanovske. Pjevački zbor djeluje već 11 godina u novom obnovljenom sastavu. Inače gajimo tradiciju čakavske riječi, čakavske besede, pjevamo i dalmatinske klapske pjesme, zabavne pjesme, svečarske i umjetničke pjesme, zavisno o prigodama. Nastupamo pretežno na našem kvarnerskom području, a imali smo gostovanja u Mađarskoj u Harkanju, u Zagrebu i u Bratimljenom gradu u Sloveniji i u Kidričevu. Naš kud djeluje 45 godina, ove godine ćemo proslaviti i u našem kudu djeluju mnoge sekcije. Večeras ćete vidjeti mali folklor, znači djeca od 2. do 6. razreda, veliki folklor, zatim naše sopilaše, duete, još imamo i dramsku sekciju, recitatorsku i eto jako se lijepo družimo, sastajemo, imamo probe i jednostavno uživamo u tom. Koliko vas ima sve skupa i mladih i starih? Svi zajedno sa mladima preko 70. Tamburaški orkestar Kulturno-umjetničkog društva Eugen Kumičić Križišće osnovan je 1982. godine. U toku tih 37 godina imali smo više sekcija folklor. Danas smo ostali eto na tamburaškom orkestru, ali nam je drago jer su to sve djeca. Mlađi naraštaj, pa ipak imamo nade u njihov napredak i druženje i tako. A da bi cijela manifestacija protekla onako kako baš treba, pobrinuli su se i mladi. Iznimno mi je drago i htio bi da tako bude i dalje drugih godina. Mi smo se dosta aktivirali u zadnjih 2 godine. Trudimo se da oživimo stare običaje koji su nažalost malo ostali sa strane. Nadamo se da će nas starija populacija našeg mjesta podržati, da ćemo dobiti potrebnu podršku koja nam je izuzetno potrebna da nastavimo u ovome našemu radu. Tu smo se aktivirali da oživimo i toga našeg petešića, čemu se vrit puše. Nadamo se da ćemo to našoj djeci sadašnjoj ipak malo dočarati kako je to nekada davno kod nas bilo. Tako da nadamo se da će se to današnjim mlađim populacijama sviđati. Svi uzvanici dobili su upravo petešića za trajno sjećanje na prvu tribaljsku smotru folklora.